Jako dobro. Koncert Ragu bez kraja uz prizore prepune Vele Luke podsjetio nas je koliko je jedinstveni Oliver Dragojević bio i ostao važan. Organizatori procjenjuju kako je stiglo čak 40.000 posjetitelja na pozornici neke od najvećih domaćih zvijezda, a objavljena je i Oliverova nova pjesma. Nema te Copacabane, Acapulca ili Brazila koji mogu nadmašiti ove prizore. Nema našeg koncerta da jednu njegovu barelu odpivamo pismu. Ne na pozornici, nego i za stolom i u konobi i dok igramo i na utakmici. Oliver je s nama uvijek. Zagrljaj, ples, pjevanje na rivi i brodovima. Bila je to noć bez sna u kojoj se vjerovalo u ljubav, a sve kako bi se pratio njegov trag u beskraju. Dok sam piva, sam probao gledat 360 stupnja kobine i svugdje je bilo krcato, nevjerovatno dobro. On me posjeća na ono kad ljudi dobiju na Euroviziji prvo mjesto, pa onda kaže ne znam ovdje šta bi rekao, moram da mi se slegnu dojmovi pa ću sutra reći kako mi je. Objašnjenje nestvarnih prizora samo jedno. To je Oliver. Nema toga tko nema neku omiljenu Oliverovu koja ga na ovaj ili onaj način dira u srce. Cesarica, ili ova naša domaća Vele Luška? Ma čudno možda, zato što ju sad čujem vjerojatno, ali ona je ta. Među izvođačima su bile zvijezde poput Graše, Rozge i Dalmatina, a pravo su osvježenje mlade snage koje su dokazale da će Oliverove pjesme nastaviti živjeti i dalje. Jedna riječ je dovoljna, osjećaj je poseban. Staris je bio dobar s njim, tako da Oliver je meni u srcu. Na šestogodišnjicu odlaska Morskog vuka predstavljena je njegova nova pjesma Vrime je. Uz već objavljeno Ne mogu ti reći najavljuje album Dolaziš na kojem bi se trebalo nalaziti 12 pjesama. Ali pustiti Oliverovu glazbu od sebe je nemoguće. Ona uvijek nepogrešivo pogađa emociju i podsjeća kako život uz šaku suza i vreću smija i tako nije ništa drugo nego fantazija. Uz Olivera do sporta, Vlado, izvoli. Hvala, Marija.